U Palači Srijemu Vukovaru počast županije dodijeljenu post humno Žan Mišelu Nikolijeru predao je župan Božo Galić Lilijan Fournier, majici ovoga na ovčari mučki ubijenoga hrvatskoga branitelja koji je 1991. kao dragovoljac došao iz rodne Francuske braniti Vukovar gdje je na sajmištu dva put ranjen i odveden iz Vukovarske bolnice na ovčaru s ranjenicima. Žan michelova majka izjavila je da je njen sin Hrvatsku smatrao drugom domovinom. Posmrtni ostaci Žan Mišela Nikolijera još nisu pronađeni, a prema izjavama svjedoka prvi je ubijen na ovčari. Članovi obitelji, a među njima su i njegova braća, posjetili su i bolnicu te ovčaru, a domaćinim je udruga dr. Ante Starčević iz Tovarnika.